U smislu dobio sam očitovanje od same sigurnosno-obavještajne agencije koja je u jednom svom kratkom izvješću rekla kako gospodin Linić i članovi njegove obitelji nisu bili predmet bilo kakve obrade, pri tome naravno nisu imali uključenje podataka različite vrste, ispise telefonskih komunikacija ili eventualno prisluškivanje komunikacije. Naravno, to nije dovoljno i ja sam naravno tražio izvanredni nadzor sukladno zakonu od strane Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost. Upravo jutros dobio sam sve inače dokumente jednako to premijer i ja. Dakle, jutros sam dobio izvješće o izvanrednom nadzoru koji je proveden i provjera svih navoda koje su SOA navela u svom izvješću govori da je, da su navodi koje SOA iznijela točni i da nije bilo postupanja prema gospodinu Liniću ili članovima njegove obitelji od strane sigurnosno-obavještajne agencije.